Lijep pozdrav svima. Evo još jedna zanimljiva knjiga i preporuka za one koji se bave upravljanjem sigurnošću i kulturom u prometu. Zašto je važno? Zbog toga što se sigurnost ne može temeljiti na nekakvim slučajnim postupcima, već je to plod prilično detaljnih analiza, stalnog promatranja i težnji prema poboljšanjima. Isto to vrijedi i kada se želi postići unapređenje i u prometnoj kulturi. Iz ove knjige Analitički menadžment, dvoje autora, Roberta Kopala i Darije Korkut, ću izvući neke od metoda koje mogu biti korisne u vašem radu. Za početak sam izabrao metodu za protiv i ispravke. Radi se o sljedećem. Ne može se reći da je to u ljudskoj prirodi, ali u nekim ljudskim navikama je da ljudi uvijek sve gledaju negativno i prvo vide ono što je loše, a te kasnije pokušavaju vidjeti ono što je pozitivno i dobro. Ovom metodom se pokušava svjesno usmjeravati razmišljanje na to da se prvo prepoznaju određene stavke za, zatim one koje su protiv ili su negativne, a dalje se onda pokuša kod tih koji su protiv još vidjeti da li se one mogu objediniti na taj način spajanjem, eliminirati poneka od njih i kako bi razmotriti da li postoji mogućnost neutraliziranja nekih od tih stavki protiv. Zatim za ono što se odluči da će se analizirati, usporede se sve za i sve protiv i izabere se na kraju jedna opcija. Ja sam za ovu vježbu izabrao kao i u prethodnim vježbama koje sam u dosadašnjim videima prikazivao. Je bilo odabir prijevoznog sredstva, kako ići na posao ili za one koji idu u školu, kako ići u školu i iz škole. Pa na ovoj mojoj relaciji moguće to ići vlakom, javnim prijevozom, odnosno ZET-om, zagrebačkim električnim tramvajem, automobilom osobnim te biciklom. Kako ta vježba izgleda, vidi se u prva dva koraka, gdje sam izvao prvo putovanje vlakom. One stavke za odabir vlaka je da se relativno brzo dolazi na odredište, meni je blizu i mjesto stanovanja i mjesto rada, željezničkim službenim mjestima, prilično je i povoljno, u vlaku se čovjek osjeća opušteno, nije u stresu od ostalih sudionika u prometu i malo šetnje ujutro i popodne je zdravo za organizam. One stavke koje su protiv, da je prilično nepouzdan vozni red, odnosno neuredna su prometovanja, osobito sad kad je vrijeme remonta, ali inače ljudi jednostavno nisu sigurni kad će doći sljedeći vlak, pa se u svakom slučaju pokušavaju ugurati u prvi koji dolazi. Onda je nedovoljna dinamika vlakova, nema dovoljno vlakova izvan špice, što je loše i kad se ode na neko mjesto jednostavno nema vlaka za povratak, pa onda se ljudi ne odlučuju za tu vrstu prijevoznog sredstva. Ima dosta starih i vlakova i vagona, osjeto kad su starija prijevozna sredstva, dosta su velike gužve u vlaku i gužve su u špici, što ovo doba COVID-a i nije baš nešto što je poželjno. Ono što je još loše da hodanje do željezničkog službenog mjesta, stajališta ili kolodvora zna biti prilično teško, osobito u vrijeme kiše kad automobili pošpricaju po nogama pješake, ali i općenito kad je loše vrijeme, snijeg, vjetar i slično. Dalje je nedostatak pothodnika i nadhodnika, pa dosta putnika prelazi preko pruge i postoji još jedna stvar koju sam primijetio, to je nesigurnost parkirališnih mjesta, odnosno zna se događati da dolazi do krađe i uništavanja osobnih automobila na parkiralištima u blizini željezničkih službenih mjesta. Pokušao sam tih niz negativnih koje sam
prepoznao, malo grupirati, pa sastavljene vrednosti i neravnice voznog reda, zasranost voznog parka i gužvu u vlaku, nedovoljna pristupa željezničkih stajališta, te otežan dolazak u vrijeme kiše i lošeg vremena. Što bi se moglo neutralizirati? Znači, važno je dobro planirati unaprijed s kojim vlakovima se ide, na taj način se može izbjeći i gužva, i ako se nešto ranije onda možda krene, ali možda bolje doći koju minutu ranije nego se gužvati ili jednostavno da vlak kasni pa zakasni na posao ili školu. Slično je i kod ovih stajališta. Ponekad obilazak kroz postojeće pothodnike traje i po 5 minuta dulje, ali to treba uračunati. U svakom slučaju to je bolje nego kršiti prometna pravila i ugrožavati vlastite živote. A što se tiče lošeg vremena, jednostavno mi koji putujemo vlakom moramo se prihvatiti da ne možemo na posao ići u nekim posebno poslovnim izdanjima, više to sportska odjeća prilagođena uvjetima u kojima se nalazimo dok smo na cesti ili u vlaku. Kad je u pitanje putovanje javnim prijevozom, ono što je kod ZET-a dobro je veliki broj stajališta na cijelom području grada, bilo da je riječ o tramvajima ili autobusima. Isto tako je povoljna cijena i opušteno zbog toga što nismo mi ti koji upravljamo vozilom u prometu. Ono što je negativno je velika sporost putovanja u špicama, gužve su u tramvajima, autobusima, ne postoji povezani vozni red između linija autobusa i tramvaja, ima dosta zastarjelog voznog parka, a te isto tako je problem kao i po željezničkom prometu, odnosno vlakova, da su poteškoće pri dolasku do vozila osjeto vrijeme kiše i lošeg vremena. Grupiranjem, sporost putovanja, nepovezanost voznog reda, treba krenuti na vrijeme, gužve i zastarjeli vozni park, izbjegavati špice koliko je to moguće, otežan dolazak, nema drugo nego se sa svojom obućom i odjećom prilagoditi javnom prijevozu. Putovanje automobilom, udobnost je, sami smo u vozilu ili najviše 2 osobe, možemo slušati glazbu koja nam se sviđa, te možemo doći sa vozilom od garaže do garažnog mjesta u blizini posla ili škole gdje odredišta prema kojem idemo. Ono što je negativno, to je najskuplji oblik prijevoza od goriva, amortizacije vozila pa i čestih nekih oštećenja automobila u prometu i slično. Prilično je stresno jer su velike gužve, kao vozač moramo biti koncentrirani i nije toliko brzo za doći, dosta dugo se putuje u vrijeme špice. Najskuplji oblik, znači eventualno se može razmišljati o nabavci nekog gradskog automobila na struju ili hibridni motor koji ima manju potrošnju pa će i troškovi biti nešto niži. Stresno pokušati krenuti ranije da se izbjegne špica. I to bi se riješilo i ovo duljina putovanja u vrijeme špice. Kod putovanja biciklom, to je definitivno najzdravniji vid prijevoza, isto se može doći od vrata do vrata i nema opterećenosti vozim redom, relativno brzo se može prolaziti. Ono što je negativno, nedostatak je biciklističke infrastrukture, odnosno staza, stresno je radi cestovnih vozila s kojima se često susreće, pa čak i pješaka, prilično otežano za vrijeme kiše lošeg vremena, što znači da se mora prilagoditi i odjeća za bicikli za posao, a ono što je još dodatno, što dolazi i do čestih krađa bicikla. Kad bi se to nešto spajalo, bilo bi sredstvo radi nedostatka biciklističke infrastrukture, planirati unaprijed najpovoljniju, najprihvatljiviju trasu za vožnju do posla iz posla, odnosno škole. Mora se pronaći odjeća koja je prilagođena takvom obliku prijevoza. Isto tako pronaći pouzdano garažno mjesto za bicikl kako ne bi došlo do krađe. Kad se sve to poveže, stavio sam sve za i protiv i pored svih ovih
pluseva i minusa, i dalje se vlak kao prijevozno sredstvo čini kao najoptimalniji izbor prema ovoj metodi. I to bi bilo to.